Nakon 3 dana natjecanja Tonči Stipanović je 9. u klasi laser na svjetskom prvenstvu u Australiji. Izvrstan dan za hrvatskog kormilara koji je danas bio 2 puta 4. Sutra počinju finalna jedrenja, a Stipanovića samo 5 bodova dijeli od kruga medalja. Uz Stipanovića u zlatnu skupinu plasirali su se Milan Vujasinović, Aron Lolić i Danijel Mihelić. Laseraši su ujedno osigurali još jedno mjesto na olimpijskim igrama, a tko će točno jedriti u ovoj klasi za Hrvatsku, znaće se nakon prvenstva. Plasmanom u zlatnu finalnu skupinu u 49-ki Pavle Kostov i Petar Cupać također su stekli pravo nastupa na olimpijskim igrama iduće godine. U prilično dramatična 3 dana za njih u zlatnu skupinu su ušli kao 14. zemlja, a točno tolika je i olimpijska kvota za ovo natjecanje. Luka Mradović na dasci također je vrlo blizu plasmana na olimpijske igre. U zlatnu finalnu skupinu daskaša ušlo je 30 zemalja, a 29 je kvota. A ide dobro, ovaj vjetar mi odgovara, iako danas smo cijeli dan bili na moru, po 2 vitra su se borila, znači nije ništa bilo vitra i jednu regatu su nam odgodili i na kraju tek evo sada smo uspjeli jednu regatu odvoziti normalno. U klasama zvijezda i ženski 470 sve je izvjesnije da će hrvatski jedriličari jedriti za preostalih 25% olimpijskih normi na svjetskom prvenstvu na proljeće. Mate Arapov i Ante Šitić su 23., a Enija Ninčević i Romana Župan 34.